Dobar dan, ja sam šef Tomislav i danas ćemo spremati desert. To je krem brulee s kestenom i gligora kravljom skutom i rumakom od mandarine. Dodajemo šećer i vrhnje za kuhanje. Šećer i vrhnje stavljamo kuhati i kada se prokuha i ohladi, pomiješat ćemo sa žumancima. Od svih sastojaka zamijesimo glatko tijesto. Smjesu ćemo kratko staviti u frižider. Kesten pire ćemo malo zginječiti. Gligora kravlju skutu ćemo isto tako usitniti. Dok se vrhnje hladi, završit ćemo s naftnim keks. Kratko karameliziramo šećer. Nakon što se vrhnje ohladilo, spojimo ga sa ostalim sastojcima. I procijedimo kroz fino sito.